Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram presicu nacionalnog stožera. Primarius Katalinić Janković, izvolite uvodno. Hvala gospodine potpredsjedniče. Dobar dan svima. Prošla su 396 dana od pojave koronavirusa u Hrvatskoj. U protekla 24 sata zabilježili smo 1802 nova slučaja, tako da je trenutan broj oboljelih aktivnih slučajeva u Hrvatskoj 9052. Broj pozitivnih osoba od 25. veljače pa do danas je 264.111. Od početka epidemije testirano je 1.511.440 osoba, a u protekla 24 sata 8.003 osobe i postotak pozitivnih u 24 sata zadnja je 22,5%. Na bolničkom liječenju je 1107 osoba i od toga 115 na respiratoru. U odnosu na prethodni dan 20 je novih na respiratoru. Zaprimljeno je u bolnici u posljednja 24 sata 149 osoba, a otpušteno 110 osoba. Do danas se oporavilo ukupno 249.205 osoba, a 1.141 u posljednja 24 sata. I u protekla 24 sata imamo 16 preminulih, tako da je ukupna brojka preminulih do danas 5.854. Među preminulim osobama 5 je osoba kod kojih je evidentiran jedan komorbiditet iz skupine pulmoloških, kardioloških ili endokrinoloških bolesti. Kod preostalih preminulih su evidentirani multipli komorbiditeti. Prosječna dob preminulih je 73,6 godina, a najmlađa preminula osoba je bila u dobi od 48 godina s potvrđenim dijagnozama iz skupine respiratornih i bolesti probavnog sustava. U samoizolaciji je 27.892 osobe. I zaključno sa 25. ožujka, evo, utrošeno je 416.745 doza cjepiva i cijepljeno je 335.916 osoba. S jednom dozom je cijepljeno 255.087 osoba, a sa dvije doze 80.829. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Aktualna epidemiološka situacija. Primarius Capak, izvolite. Hvala vam lijepa. Svima želim dobar dan. Kao što ste čuli, danas smo imali 1802 novo oboljele osobe od 8003 testiranja. 19.3. prije tjedan dana imali smo 1112 novo oboljelih od 6553 testirana. A tjedan dana prije toga, 12.3. imali smo 823 novooboljele osobe od 5945 testiranih. U prvih pet dana ovoga tjedna imali smo 6472 novooboljela, dok je za prvih pet dana prošloga tjedna to bilo 4574. Brojka za ovaj tjedan je za 41% veća od brojke za prošli tjedan. Trenutna incidencija 14-dnevna na 100.000 stanovnika, prosječna za Hrvatsku je 353,5. Najnižu incidenciju ima županija Virovitičko-Podravska, 77,1, dok najvišu incidenciju ima županija Primorsko-Goranska, 987,5. Na ljestvici zemalja Europske unije po 14-dnevnoj incidenciji na 100.000 stanovnika, Hrvatska trenutno zauzima 9. mjesto. Dakle, 8 zemalja Europske unije ima nižu incidenciju od Hrvatske, a to su Grčka, Litva, Njemačka, Finska, Danska, Irska, Španjolska i Portugal. Najlošiju situaciju po tom pokazatelju po incidenciji trenutno ima Estonija, 1467,9.
Trenutna kumulativna ukupna stopa smrtnosti na milijun stanovnika u Hrvatskoj je 1438,6, što nas stavlja na 18. mjesto na ljestvici zemalja Europske unije po tom pokazatelju. Danas smo imali udio pozitivnih slučajeva u ukupnom broju testiranja 22,5. Za zadnjih 7 dana prosjek je 17,0, a za zadnjih 14 dana prosjek je 15,2. Još bih vas želio upoznati sa nekoliko činjenica za koje sam jučer i danas upitan od nekoliko medijskih kuća. A radi se o tome da je na preskonferenciji 17.3. izvješteno o tome da je umrla osoba u dobi od 12 godina. I oko toga se sada nepotrebno diže medijska prašina. Činjenica jest da mi taj izvještaj primamo direktno od bolnica za zadnja 24 sata i da mi ne stignemo prije preskonferencije provjeriti točno o čemu se radi, što sam ja na preskonferenciji jasno izrekao na direktno pitanje novinara, da nemamo detalje o tom slučaju. Ako mi dobijemo od bolnice izvještaj da je preminula od COVID-a osoba od 12 godina, mi o tome na preskonferenciji izvijestimo, a nakon toga možemo provjeriti onda da li je informacija dovoljno precizna ili točna. Činjenica u ovom slučaju je da se radi o 12-godišnjem djetetu i da je među otpusnim dijagnozama koje je napisala bolnica u Splitu i akutna respiratorna bolest uzrokovana COVID-om, a isto tako i Klinički bolnički centar Split je izdao pozitivan nalaz na COVID sa datumom 16.3. Dakle, to su činjenice o tom slučaju. Hvala lijepo. Hvala, dr. Capak. Ministar Beroš, izvolite. Hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče. Pozdrav svima. Dozvolite mi da dam nekoliko općenitih natuknica o trenutnom stanju. Dakle, jasno je da ovaj rast novozaraženih, rast broja hospitaliziranih, danas imamo 149 više hospitaliziranih nego jučer, zatim rast broja osoba na respiratoru, danas 115, dakle 15 više nego jučer, ali isto tako i broj umrlih, dovoljno jasno ukazuju na ozbiljnost trenutne epidemiološke situacije. Međutim, o nama samima ovisi da li ćemo prolongirati takvu negativnu situaciju i negativne trendove, ili ćemo se trgnuti i okrenuti priču u pozitivnom smjeru. Jedino možemo naprijed ako ćemo se pridržavati epidemioloških mjera. Moramo biti potpuno svjesni činjenice da nepridržavanje epidemioloških mjera upravo doprinosi porastu broja novozaraženih osoba. Naime, virus se neće i ne može širiti ukoliko mu mi to ne dozvolimo. Dakle, mi u ovom trenutku nismo dovoljno oprezni i dozvoljavamo širenje virusa. Dozvoljavamo našim grupiranjem, nepotrebnim druženjima, nenošenjem maske, našim kontaktima, našim nehigijenskim prilikama, dakle ne dezinfekcijom ruke i neprozračivanjem prostora. To su elementi koji doprinose i mogu usporiti, a da ne kažem i zaustaviti širenje ove epidemije. Zdravstveni sustav u ovom trenutku nije znatno opterećen. Međutim, budimo dovoljno mudri da ga ponovno ne testiramo kao što smo to napravili u 11. i 12. mjesecu. Izbjegnimo tu mogućnost, ona je loša za sve nas skupa, a loša je i za one naše sugrađane koji imaju druge zdravstvene potrebe, a ne samo COVID-19 pozitivne bolesnike. Put do epidemiološki stabilne i sigurne destinacije i situacije je vrlo jasan. Osobna odgovornost, pridržavanje epidemioloških mjera i treće, cijepljenje.
Kada je riječ o cijepljenju, reći ću par riječi i na tu temu. Ono se i dalje nastavlja na području cijele Republike Hrvatske u koordinaciji županijskih zavoda za javno zdravstvo. Cijepi se u ovom trenutku putem masovnih punktova i putem ordinacija liječnika obiteljske medicine. Pojedine županije preferiraju jednu metodu, pojedine županije preferiraju drugu metodu i to je potpuno razumljivo. Zahvaljujem svim lokalnim stožerima, koordinatorima, županijskim zavodima na promišljenju po tom pitanju i naveo bih brojne pozitivne primjere sjajne organizacije cijepljenja. No nije u svim sredinama tako, još se u nekim sredinama poput grada Zagreba traže optimalni način organizacije cijepljenja, što je razumljivo jer je riječ o izuzetno složenom poslovnom procesu. Međutim, ovisnosti o dodatnim količinama cijepiva koje dolaze i koje su najavljene, planiramo apsolutno aktivirati i dodatne punktove. U Zagrebu se tako planira aktivirati jedan veći punkt na Zagrebačkom Velesajmu koji bi mogao dnevno cijepiti od 5 do 6 tisuća naših sugrađana. Nekako smo promišljali, iako je ovo preliminarna ideja, da upravo Svjetski dan zdravlja, dakle 7. travnja, s obzirom na svoju simboliku i s obzirom na najavljene veće količine cijepiva koje dolaze, mogao bi biti jedan datum početka rada tako većeg cijepnog mjesta na Zagrebačkom Velesajmu. Dozvolite mi još trenutak, osvrnuo bi se kratko na dolazeći dan Narcisa koji je posvećen spoznaji o važnosti preventivnih programa i ranog otkrivanja u ovom slučaju raka dojke. Treba naglasiti da je u ovom trenutku globalne epidemije ovaj preventivni nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke nastavio je svoj kontinuitet i odigrava se u svim zdravstvenim ustanovama. Ono što je nadalje potrebno spomenuti da pojačamo svjesnost o važnosti preventivnih programa je da se u posljednje vrijeme postotak onih naših sugrađanki koje su dijagnosticirane u ranoj izlječivoj fazi popao na 60%. Tada je rak izlječiv i teške posljedice su daleko manje. Prema tome, bitno je imati spoznaju o važnosti nacionalnih preventivnih programa. U onim županijama u kojima je odaziv nešto manje, planira se provođenje javnozdravstvenih akcija i dodatno uvođenje liječnika obiteljske medicine u taj važan poslovni proces. Međutim, ondje gdje prestaje djelovati sustav, mora nastaviti djelovati osobna odgovornost. Stoga pozivam sve naše dame, sve naše sugrađanke da se odazovu na poziv koji dobiju za preventivni nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke, jer na taj način će sigurno umanjiti tragične posljedice ove teške bolesti. Eto, za početak toliko od mene. Hvala vam lijepa. Evo, možemo krenuti s pitanjima. Ruža, izvolite. Pitanje za doktora Capaka. Evo, s obzirom i da je ministar rekao, a i Zvonimir Šostar danas također za ovo cijepljenje na Velesajmu, 6 do 7 tisuća, odnosno 5 do 6 tisuća ljudi dnevno, je li to realno očekivati? Koliko nam u tom slučaju više cijepiva stiže? Pa mi smo jučer imali jedan sastanak na inicijativu ministra zdravstva u Ministarstvu zdravstva na kojem smo razmijenili informacije o svim problemima koji se događaju vezano uz cijepljenje na području grada Zagreba, na kojem su bili predstavnici Zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar i predstavnici domova zdravlja, sva tri doma zdravlja Zagreba, na kojem smo, nakon što smo razmijenili informacije o tome koliko cijepiva dolazi u Hrvatsku, zaključili da bi dobar tjedan početka tog masovnog cijepljenja bio upravo ovaj iza Uskrsa, u koji ulazi i ovaj datum 7.4. iz razloga što bi tjedan prije toga, dakle na Veliki petak, vjerojatno trebalo doći 90 tisuća AstraZeneca, a u tom tjednu očekujemo onu uobičajenu količinu Pfizera, sada je to 34 tisuće Pfizerovog cijepiva. A što se tiče Moderne, kao što znate, ona dolazi svaka dva tjedna, tako da će distribucija Moderne koja je došla jučer u popodnevnim satima
biti obavljena skupa sa distribucijom AstraZeneca koja je došla danas i dobra vijest je da je došlo nešto više. Bilo nam je najavljeno 9800, a dobili smo 12000 doza AstraZeneca i ta distribucija će biti obavljena u najkraćem roku, dakle skupa Moderna i AstraZeneca. Pitanje za vas, ministre Božinoviću. Jučer ste najavili da su 4 županije tražile strože mjere. Hoće li biti još strožih mjera u nekim drugim županijama? Pa ja ih očekujem iskreno. I s jedne strane zbog toga što ih mi potičemo, da se na županijskim razinama svi zapravo angažiraju oko uvođenja mjera. Neke imamo i u najavi. Jutros sam već potpisao za Zadarsku županiju, također za Dubrovačko-neretvansku županiju. Ona je ranija odluka je proširena na područje i Pelješkog poluotoka, to jest na općinu Janjina, Trpanja i općinu Orebić. Mislim da ćemo tijekom dana dobiti i zahtjev, odnosno prijedlog pooštravanja mjera u Primorsko-goranskoj županiji, tako da vidimo očit je pojačani angažman većine lokalnih stožera i u promišljanju situacije, ali i u predlaganju mjera kojima bi se usporilo širenje zaraze na njihovom području i to je u svakom slučaju dobro došlo. Ne samo zbog toga što, a to je činjenica, najbolje poznaju situaciju na svom terenu, već i zbog toga što pozivi građanima, a zapravo uspjeh cijele ove naše borbe ovisi o tome koliko će svako individualno prihvatiti pridržavanje mjera i za sebe i za one sebi najbliže, dakle i odgovorno ponašanje, ne treba dolaziti samo sa nacionalne razine. Mi ćemo naravno nastaviti i sa ovim ritmom koji traje više od godinu dana, već treba dolaziti i sa razine vlasti, a stožeri civilne zaštite su i vlasti na lokalnim i županijskim razinama, jer jednostavna je poruka, ako ne budemo dovoljno disciplinirani, ako se ne smanji broj kontakata, broj okupljanja, pred nama bi mogao biti jedan težak period. Zbog toga svi moramo dati doprinos za što uspješniju turističku sezonu, što je spomenuo i ministar Beroš ove godine, ali to ne smije pasti samo na leđa onih koji rade u turizmu. Oni će brinuti o kvaliteti turističke ponude, a posao političkih i zdravstvenih vlasti na svim razinama bit će ovo ljeto, po mojoj slobodnoj procjeni i uvjerenju, u najvećoj mjeri posvećen borbi s pandemijom. Zato ne smijemo podcijeniti ono što nam se upravo događa, a to je povećanje broja novozaraženih, po svemu sudeći novim sojem virusa koji se širi brže od ranijeg, koji je zarazniji u odnosu na prethodne varijante. Mi već imamo županije u kojima se primjenjuju vrlo stroge mjere. Kao što vidimo, školski sustav, stjecajem okolnosti, nam sve više prelazi na nastavu online. Sve više lokalnih stožera predlaže strože mjere, tako da u ovom trenutku, vidjet ćemo, ove mjere na nacionalnoj razini istječu 31. Znači, to je iduća srijeda. Vidjet ćemo da li će postojati potreba za nekakvim dodatnim mjerama na nacionalnoj razini, jer ovo što vidimo sa lokalnih razina, to je jedno povećano i razumijevanje problema svih županijskih stožera, stožera civilne zaštite i zdravstvenih vlasti na tim razinama, i to je recept koji mora jednostavno uspjeti, jer ovo su sad dani, tjedni u kojima svjedočimo vrlo naglim skokovima,
broja zaraženih, a svima nam je cilj prije svega zdravlje, održati zdravstveni sustav dostupnim ne samo za COVID pacijente, već i sve druge i naravno učiniti maksimum da se održi i gospodarstvo i turistička sezona ove godine uz sve izazove koji su pred nama. Nikol Zagrad, 24 sata, dobar dan. Jesmo li počeli upisivati u ovaj dnevni, ukupni dnevni broj novozaraženih, potvrđene i na brzom antigenskom testu? Nismo. Imamo ih evidentirano posebno. Ja sam nekoliko puta objasnio razloge zašto se to ne radi, iz razloga što se brzi antigenski testovi koriste u više ciljeva i više svrha. Kad se koriste na asimptomatskim pacijentima, onda je njihova osjetljivost izrazito niska i ne možemo ih uzeti kao ozbiljan test za dijagnostiku, iako sada već ima velikih razlika između pojedinih vrsta testova. Kao što znate, Europska unija je preporučila da se neki od testova koji su na njihovoj listi, koji su validirani na području Europske unije, koji se koriste u više od 3 zemlje Europske unije, da se koriste za sve i da se njihovi rezultati međusobno prepoznaju među državama. Međutim, prema informacijama koje smo upravo ovaj tjedan prikupljali od drugih država, ne priznaju još uvijek sve države Europske unije te testove, nego ih ima 11 koje ih priznaju, ali neki od njih i pod nekim uvjetima. Dakle, da mora biti baš, ne znam, test proizvođača toga i toga koji ima osjetljivost veću od 90%. Kad koristimo ove testove za screening u populacijama kao što su radni kolektivi, domovi za starije osobe i tako dalje, onda ti rezultati niti ne mogu poslužiti za registriranje broja novooboljelih, a kad se koristi u dijagnostičke svrhe, onda svi oni koji su negativni, a imaju simptome COVID-a, bi trebali proći PCR test. U tom slučaju bi ih se onda upisalo kao pozitivne u našu bazu podataka o pozitivnim osobama. Pitam vas to samo zato što neke županije u te svoje izvještaje dnevne stavljaju, znači, pozitivne i na PCR i na brzim testovima i onda komuniciraju ukupni broj koji ulazi u ovu ukupnu dnevnu brojku koja se komunicira u priopćenjima nacionalnog stožera. Dakle, te brojke se prikazuju posebno i ne ulaze u ovu brojku koja se komunicira na nacionalnom stožeru. Za ministra Beroša, evo malo ste se osvrnuli na ovo cijepljenje, ali predsjednica Kohuma je iznijela dosta cijeli niz problema i u stvari frustracija s kojima se sad suočavaju u ovom periodu cijepljenja, od toga da digitalna platforma za cijepljenje uopće ne funkcionira, da je opće pitanje hoće li mlađi od 65 biti cijepljeni ove godine u ordinacijama, da se njihov posao dodatno komplicira, da im čak pacijenti i prijete ako ne dobiju cjepivo koje oni žele, i da se s liječnicima u stvari uopće ništa nije dogovaralo. Pa evo kako to komentirate. I za profesoricu Markotić, može li korona aktivirati dijabetes? Evo, bilo je nekakvih studija koje to pokazuju, da su ljudi nakon COVID-a dobili dijabetes, pa je li to nešto što je samo privremeno ili to ostaje trajno? Evo, hvala vam na pitanju. Drago mi je da je predsjednica Kohoma izuzetno senzibilizirana za proces i provođenje cijepljenja i što iznosi potencijalne probleme. To je jedini način i rješavanja istih, jer o problemima moramo razgovarati. Međutim, razgovara se na jedan potpuno jasan i definiran način, jer i kolega Capak je rekao da smo jučer imali sastanak na tu temu. Bili su svi ravnatelji domova zdravlja u gradu Zagrebu, uključujući i gradskog pročelnika, tako da razgovarati treba, detektirati nepravilnosti treba i treba raditi na njihovom rješavanju. Međutim, uvažavajući njeno stručno znanje, naravno da sam se informirao kod ravnatelja zagrebačkih domova zdravlja,
zdravlja o tome kako napreduje proces cijepljenja i njihovi iskazi su nešto drugačiji od onog što navode i kolegica Ban Toskić. To zbunjuje i mene kao ministra, a isto tako vjerujem da to zbunjuje i hrvatske građane, što mislim da je nepoželjno i nepotrebno u ovom trenutku. Rekao sam da postoji način i metodologija razgovora o ovim temama i osobno sam svima na raspolaganju kada je riječ o razgovoru na istom. Nadalje, reći ću da je segment primarne zdravstvene zaštite, odnosno rad liječnika obiteljske medicine od osnovne važnosti. Ono predstavlja temelj i trebalo bi predstavljati temelj svakog zdravstvenog sustava. Međutim, u okolnostima epidemije, dakle najveće krize nakon Domovinskog rata, mislim da svi zdravstveni djelatnici moraju dati na neki način i dodatni napor da bi riješili sve ove probleme. Sada ćemo doći do osnovnog problema, a to je aktivnosti pružanja uobičajene zdravstvene zaštite. Dakle, u ovom trenutku, specifičnom trenutku, s obzirom da nam ne dolaze veće doze cjepiva, ja ću vam reći, jer sam zatražio izvješće, dakle, po jednoj ordinaciji liječnika obiteljske medicine u Domu zdravlja Centar, gdje radi i dotična liječnica, dolazi 30 prosječno doza cjepiva tjedno. Znači, u prvom tjednu bilo je 30 doza, u drugom 32, u trećem 26, u četvrtom 26 i u petom tjednu još 32 doze cjepiva za tjedan dana. Dakle, riječ je o cijepljenju 5 ili 6 hrvatskih građana dnevno. Da li je to toliki posao da nekom onemogući svu ostalu aktivnost, pitanje je. Nadalje, zahvaljujem ravnateljima domova zdravlja i zagrebačkom pročelniku za zdravstvo, jer je grad Zagreb organizirao dodatnih 18 punkteva plus punkt u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, dakle 19 punkteva gdje se mimo ordinacije obiteljske medicine građani mogu cijepiti. Naime, svaki liječnik u obiteljskoj medicini može u ovom trenutku odlučiti da li želi cijepiti građane u svojoj ordinaciji ili želi cijepiti na punktu koji je u potpunosti organiziran od domova zdravlja. Dakle, organizirano je i to tko će doći, organizirane su i sestre, organizirana je i narudžba i dostava cjepiva, organizirano je i odgađanje i otkazivanje pacijenata, dakle liječnici samo trebaju doći. Zahvaljujem kolegici Ban Toskić što je bila 3 puta na takvom punktu po 4 sata i zaradila 12 prekovremenih sati koje su posebno plaćeni. To je dakle rad izvan radnog vremena. Ne vjerujem da na taj način je bila njena osnovna aktivnost na bilo koji način poremećena. Uz to, dolaskom većeg broja cjepiva, Hrvatski zavod za javno zdravstvo kao organizator cijepljenja predvidio je osnivanje masovnih punktova za cijepljenje, što će biti aktualno, kao što smo rekli, nakon vjerovatno 7. travnja. Tada će dolaskom većih količina biti omogućeno i masovnije cijepljenje, što će iziskivati dodatne organizacijske napore na kojem smo spremni i koje planiramo. Prema tome, priča nikad nije jednostrana i pozivam sve aktere i sve ključne dionike ovog sustava da komuniciramo kako to ovaj proces cijepljenja zaslužuje. A to je konstruktivno sa nuđenjem prijedloga i rješenja, a ne samo kritiziranje i to javnim putem. Hvala. Evo, hvala lijepo za pitanje. Dobar dan. Znači, ono što trebam reći da pojava dijabetesa ili ako ćemo u inicijalno povišene razine glukoze u krvi se može javiti kod različitih infektivnih bolesti i nije specifično vezano samo za COVID. Definitivno ono što je zabilježeno kod COVID-a i što se za sada zna da negdje oko 14, nešto malo više od 14% osoba koje su imale teški COVID imaju povišene vrijednosti glukoze i doima se da dolazi do razvoja dijabetesa. S tim da 1% od njih je nakon, negdje pred sam otpust iz bolnice, se razina šećera normalizirala i oni su otišli sa normalnim razinama šećera u krvi doma, što je opet slično nekim drugim infektivnim bolestima koje mogu izazvati sličnu situaciju.
U jednog postotka je došlo do dakle, zadržanih razina ili do povišenih razina glukoze u krvi. I za te bolesnike je potrebno jedno dulje vrijeme praćenja da se vidi hoće li se doista razviti oblici dijabetesa tip 1 ili tip 2 i definirati koji je to oblik ili će to biti neko prolazno stanje u sklopu post-COVID situacije koja neće biti trajna. Moguće je da će jedan postotak ipak ostati i sa tom posljedicom. I to je još jedan od razloga u nizu onih koje nabrajamo svaki put da ljudi shvate i da svi oni koji pogotovo starije dobi se moraju dodatno paziti, ali i mlađi, jer ne samo da je akutna bolest i akutna infekcija iznimno opasna, nego su moguće i ozbiljne posljedice, kronične posljedice kod COVID-a i o tome također treba razmišljati, treba se čuvati i treba provoditi one jednostavne mjere zaštite o kojima smo toliko puta govorili. Hvala. Ivana. Evo ovako, brojke su visoke, 41% je tjedni porast ovog tjedna, prošlog je isto bilo slično i pretprošlog. U svakom slučaju ne bilježimo ni stagnaciju, nego jako velik porast. Jesu li u ovom trenu mjere ove koje su na snazi dovoljne, odnosno ako se ovako nastavi, hoće li nam se dogoditi ista stvar kao što je bilo u 11. i u 12. mjesecu, možemo li očekivati tako drastično povećanje i na koji način bi se stalo na tome na kraj? Situaciju nazivate ozbiljnom, mi sami na to utječemo svaki pojedinac, no očito ne dovoljno dobro. Što se tiče ovoga povećanja, ja bih odgovorio, a o mjerama će potpredsjednik. Dakle, mi u ovom trenutku bilježimo jedan prilično veliki porast, ali taj porast je puno manji od porasta koje smo imali na kraju listopada i tijekom studenoga. Dakle, usporeniji je taj porast. Tako da za sada možemo reći da je onaj val koji je nastupio u 11. mjesecu imao puno oštriji porast broja slučajeva i brži nego što je to sada. Što se mjera tiče, mislim da sam uvodno govorio o važnosti aktiviranja maksimalne posvećenosti svih stožera na svim razinama kako bi se ne samo provodile ili donosile, predlagale mjere, već kako bi se vršio jedan učinkoviti nadzor nad time kako se te mjere provode. Evo, možemo izdvojiti ovaj primjer Dubrovačko-neretvanske županije. Znamo da tamo u posljednja 4 tjedna je situacija se pogoršava i to na širem dubrovačkom području. Onda je stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije uputio prijedlog mjera nacionalnom stožeru. Naravno da smo mi u kontaktu sa svim stožerima, sa svim županijama i odnosio se u početku na prvih 5 jedinica lokalne samouprave, dakle grad Dubrovnik, općine Konavle, Župa, Dubrovačka, Dubrovačko primorje i Ston. Kasnije, a to smo danas rekli, se proširio taj broj gradova i općina na cijelu županiju, osim, čini mi se, Mljeta, Korčule i Lastova. Dakle, tamo se ova odluka ne donosi. Ono što vidimo, i sad tu je poanta, te mjere su imale učinka. Mislim da se bilježi pad od 27% na 14-dnevnu incidenciju u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Dakle, to još uvijek su visoke brojke, još uvijek se provode mjere, ali se vidi da one daju rezultate. U tom trenutku nije bilo smisla, recimo, iste te mjere uvoditi
u Istarskoj županiji ili u Virovitičko-podravskoj županiji koja danas ima najmanju incidenciju. I sigurno da i kolegama u Dubrovačko-neretvanskoj županiji nije bilo ni lako, kao što nije ni nama, uvoditi te mjere restrikcije, ali one su očito nužne. Pogotovo za njih dolje, koji su izrazito turistička regija, međutim ima i svoje specifičnosti, dakle to je aviodestinacija i mislim da oni sigurno ukoliko ne budu spustili brojke i aviokompanije, a i ona tržišta koja su za Dubrovačku regiju najvažnija, će na razne načine demotivirati dolazak tih svojih sugrađana u Dubrovnik. Dakle, ovo je put. I to je ono što smo i htjeli postići. Dakle, ova opcija postoji od početka. Međutim, sad je naglašavamo. Naglašavamo da pogotovo ove primorske županije koje najviše ovise o turističkoj sezoni, da se svi moraju oko toga angažirati. Znate da smo poslali posebne upute da kontinuirano rade i gradske i općinske županijske vlasti sa turističkim zajednicama, naravno u suradnji sa zavodima, sa epidemiološkom strukom, kako bi se dnevno pratila situacija i kako bi zapravo svi shvatili da je to posao broj jedan u ovom trenutku i zadaća broj jedan svih lokalnih vlasti. Jer s jedne strane mi ono što poručujemo ima svoj doseg. Međutim, kad se ta poruka multiplicira na svim razinama, pa ako hoćete ne samo kroz nacionalne, već i kroz lokalne medije, ako to postane tema svih, onda to jamči da te poruke koje su vrlo jednostavne u konačnici, a to je smanjite broj kontakata, održavajte razmak, nosite maske u zatvorenim prostorima. Naravno da ćemo mi učiniti i dodatne napore. Idu cijelo vrijeme upute koje se šalju stožerima i danas je jedna otišla da se provode pojačani nadzori na svim mjestima na kojima se okupljaju veći broj ljudi, uključujući i vjerske objekte, a onda nadziranje pridržavanja epidemioloških mjera na terasama, ugostiteljskih objekata, u trgovačkim centrima, u trgovinama. Posebno treba nadzirati dopušteni broj osoba, nošenje maski, dezinfekciju ruku pri ulasku, također i javni prijevoz. I kad vi to stalno, ne samo ponavljate, nego kad vi to stalno i radite i kontrolirate, onda će zapravo svi ili velika većina ljudi, neki neće i nisu i neće, ali to je manjina. Ali ona većina koja je sigurno savjesna u svemu ovome će prihvatiti ovaj dio onoga što poručujemo. Nama je potpuno jasno i mi o tome vodimo računa da svi bi ljudski je htjeli da znamo i da imamo predvidivost nečega što nas čeka za tjedan, dva, mjesec. Međutim, to nije u ovoj pandemiji jednostavno. Vidimo da je taj virus nas puno puta iznenadio. Vidimo da i oni koji su preventivno donosili najstrože moguće mjere i njih je iznenadio. Dakle, mi moramo računati s time da ovi skokovi u broju novozaraženih sigurno nisu dobra vijest i da moramo već sada biti maksimalno i koncentrirani i fokusirani na provedbu epidemioloških mjera koje, ja bih opet ponovio, one su sve ozbiljne. One su sve učinkovite pod uvjetom da ih se pridržavamo. Evo, ne znam, jesam vam uspio dočarati naš način razmišljanja i rada, ali mislim da je to najefikasniji put ukoliko ga svi skupa prihvatimo. Dobro, eto, bliže nam se Uskrs.
sad je skoro za 7-8 dana. Odlučili smo se za lokalni pristup, odnosno da lokalno se mjere više manje donose i to je u redu s obzirom na razlike. Evo rekli ste najmanje ima 77, a najviše u Primorsko-goranskoj gotovo 1000. Međutim, za vrijeme blagdana, bilo kojih, pa tako i uskrsnih, znamo da djeca odlaze bakama i djedovima na praznike. Hoće li sad ovo dovesti do pogoršanja situacije u nekim možda županijama koje imaju dobru epidemiološku situaciju, naprosto s tim dolaskom djece? Također, da li će biti nekakvi posebni režimi na granicama za osobe koje imaju svoje nekretnine? I eto, spomenuli ste pojačan nadzor, pa ako imate slučajno brojke koliko je do sad ispisano kazni ili koliko je objekata uhvaćeno u nekakvom prekršaju. Hvala. Jer to bilo jedno pitanje. Pa mislim da jučer sam, sad bi trebao naći papir od jučerašnje sjednice vlade gdje smo zapravo iskomunicirali, mislim da se radi sve skupa, dakle između dvije sjednice vlade o nekakvih 240, čini mi se, sankcija od upozorenja do podnošenja prekršajnih prijava bilo od strane ravnateljstva civilne zaštite, odnosno inspektora civilne zaštite, državnih inspektora i policijskih službenika. Vidite i sami, i o tome smo govorili, da se sve aktivnije uključuju i druge državne institucije, primjerice Hrvatski zavod za zapošljavanje. Znam da je njima do sad već poslano nekih 59 subjekata koji se nisu pridržavali mjera stožera i koji će sigurno u tom sklopu ostati bez prava na isplatu potpore za ovaj mjesec. Naravno, ne kažem da je ovo precizna brojka, ali je zadnja koju sam ja dobio. Dakle, svi će tu morati dati svoj maksimalan doprinos, a opet kad govorite o tome hoće li djeca širiti virus ukoliko idu posjetiti bake, djedove, znate i sami koliko je to i osjetljivo i privatno pitanje. Mi smo o tome puno puta govorili i svi zapravo, ja bi se više obraćao punoljetnima i starijima da vode računa o tome. Može se u Hrvatskoj sigurno vidjeti i baku i djeda i roditelje za razliku od nekih drugih zemalja, ali moramo biti oprezni i zbog tih naših najbližih, ali i zbog šire zajednice. Dakle, mi nismo država u kojoj vam treba negativan PCR test da biste otišli u dućan. A vidite da i toga ima i to vrlo blizu Hrvatske. Nije nikad uveden policijski sat. Mi ne koristimo represiju jer ne vjerujemo u represivne mjere da mogu polučiti, pogotovo na duge staze, nekakav rezultat, i to nije nikad bila opcija, kao što nije opcija ni totalnog lockdowna. Ali sve što se radi mora biti povezano sa onim što je ključ, a ključ je osobna odgovornost. Zato mi apeliramo iz dana u dan i nastavit ćemo to raditi u ovom konkretnom kontekstu koji ste spominjali i na vjernike i na svećenstvo sad pred Uskrs, da se ponašaju krajnje odgovorno. Neće se tu stvarati nekakav poseban epidemiološki okvir. Dakle, na snazi su one preporuke kao i do sad. I ponavljam, one su sve ozbiljne. To je sve napisala struka i vidjeli ste
da ono što je i naša epidemiološka struka propisala je zapravo obrazac koji ne samo da propisuje epidemiolozi diljem svijeta, nego naknadno i neke naše preporuke su dobile potvrdu ispravnosti i sa nekih vodećih znanstvenih instituta, primjerice o tome koliko se virus brže ili sporije širi, ovisno o tome je li prostor otvoren, zatvoren, je li prozračen i tome slično. Znači, mi se nadamo da će se sve više toga odvijati na otvorenom, pa uključujući i mise. Nadajmo se svi skupa da će vrijeme to dopustiti. Idu ljepši dani, ali opet i na otvorenom moramo biti oprezni, jer po svemu sudeći ovaj virus se stvarno širi puno brže nego njegova ranija varijanta, dakle ovaj britanski soj, a izgleda da su i njegove posljedice na zdravlje ljudi teže. Tako da mislim da je u ovom jednom pitanju koje ste imali još se spominjale granice. Znate da je pred nama i donošenje nove odluke o prelazu, odnosno zabrani prelaska uz one izuzetke graničnih prelaza Republike Hrvatske. To je isto dio paketa koji bi trebao stupiti na snagu od 1. travnja. Što se tiče te odluke, mi ćemo anticipirati ono što je već sada evidentno da će biti sadržaj uredbe, europske uredbe glede olakšanja putovanja, znači kroz izdavanje digitalnih potvrdi. Dakle, mi ćemo u toj našoj odluci predvidjeti da ulazak u Hrvatsku se olakša osobama koje su preboljele COVID-19, koje su cijepljene i koje su testirane PCR testom, ali i mogućnosti brzog antigenskog testa koji je na onoj listi koju je Europska unija uvela kao listu testova koji se priznaju od strane ECDC-a. Tako da tu nekih posebnih olakšanja neće biti, osim recimo za djecu do 7 godina kojima se neće tražiti, ako sam ja dobro razumio epidemiološku struku, negativan PCR ili brzi antigenski test. Što se tiče osoba koje su preboljele, mislim da će se tu tražiti nekakav rok u zadnjih 6 mjeseci. Dakle, oni koji su preboljeli COVID unazad 6 mjeseci bi također mogli prelaziti granicu bez negativnog PCR-a, a što se tiče putnika koji su cijepljeni, to je razumljivo samo po sebi da će se i njima to omogućavati. Evo, kratak odgovor na kratko pitanje. Dobar dan. Kada očekujete da bi se zapravo ljudi u trećoj skupini, dakle koji nisu stariji od 65, nemaju kronične bolesti, imate li neke procjene kad bi oni mogli doći na red na cijepljenje? Kad smo prije nekog vremena pričali, bile su optimistične najave, recimo proljeće, ali su se stvari tu sad zakomplicirale, pa evo, imate li nekakve procjene? Pa još uvijek je proljeće, tek je počelo. Dakle, jako je teško predvidjeti bilo što, s obzirom da ne znamo dinamiku isporuke cjepiva. Dakle, vjerojatno ste informirani o tome da se na razini Europske unije razgovara o tim takozvanim akceleracijskim dozama, za koje još uvijek ne znamo koliko će doći u Hrvatsku. Mi računamo da ćemo do početka ljeta skupa sa tim akceleracijskim dozama uspjeti pocijepiti 50% stanovništva. Još smo, nažalost, smo još daleko od završetka druge faze. Znate da smo pocijepili nekih
330 osoba sa jednom ili sa dvije doze, što je puno premalo. Mi bi trebali negdje 1.200.000 osoba, a ukoliko bi se svi iz druge faze cijepili obuhvatiti, tako da smo još uvijek daleko od toga, ali ako dobijemo velike količine cijepiva, mi to još uvijek naravno stignemo postići. I čim se završi druga faza, kreće treća faza. One doze koje su nam najavljene, za koje imamo potvrde, jesu veće od ovih koje smo dobili do sada u prvom kvartalu, ali to je sve nedovoljno da se postigne onaj naš cilj, koji je ujedno i cilj Europske unije, da se do ljeta pocijepi 50% stanovništva. Nadamo se da će akceleracijske doze u tome pomoći i da ćemo u tome uspjeti. Za ministra Beroša, oko veledrogerija, ima li tu kakvog pomaka, kad i kako se taj problem zapravo planira, namjerava riješiti? Ovo pitanje je dijelom u vezi sa pandemijom COVID-a, jer je pandemija upravo naglasila sve financijske poteškoće u zdravstvenom sustavu, stoga ću vam odgovoriti i reći ću kao prvo da vjerujem da će Vlada Republike Hrvatske naći načina, kao i svaki puta do sada, riješiti trenutnu financijsku situaciju. Mi smo i u utorak imali sastanak u Ministarstvu financijama, očekujemo sljedeći tjedan i razgovor na tu temu u širem krugu na samoj Vladi. Međutim, kao drugo, reći ću vam da sada dolazi na naplatu to što desetljećima nitko nije odgovarao na ovo pitanje. Dakle, ako slučajno pogledate moje nastupno predavanje, obraćanje u Saboru, upravo sam već tada, iako kriza još nije bila ni počela, rekao da je financijski hrvatski zdravstveni sustav neodrživ. Naravno, onda se desila kriza i poremetila je mnoge naše planove, čak što više i naglasila, kao što sam rekao, sve financijske poteškoće u zdravstvenom sustavu. Međutim, upravo na neki način i vjerujem da će kriza biti ta koja će nas potaknuti da konačno riješimo ovo pitanje. Određeno utemeljenje na Vladi je već dogovoreno, ono se odnosi i na promišljanje o prihodovnoj, ali isto tako i promišljanja o rashodovnoj strani, i tu trebamo uložiti jedan dodatni napor da riješimo više desetljećne financijske probleme i dileme u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Hvala. Ministre Božinović, kakve mjere je zatražila Zadarska županija i govorili ste već dosta o apelima na vjernike i na crkve, rekli ste da je sve već propisano. Zanima me, za Božić su bdjenja trebala biti ranije. Što će biti s bdjenjima za Uskrs, je li to ide ranije i kakve konkretne mjere za taj veliki tjedan, odnosno već i za Cvjetnicu pripremati? Kazao sam da su mjere ozbiljne, jer one jesu ozbiljne, i ukoliko ih se svi budu pridržavali, onda se rizik širenja zaraze, ukoliko se pojavi na tim okupljanjima netko tko je zaražen, što sigurno ne možemo isključiti, svodi na minimum. A što se tiče Zadarske županije, oni su uveli zabranu posjeta korisnicima domova za starije i nemoćne, ali i korisnicima drugih ustanova koje pružaju uslugu smještaja u sustavu socijalne skrbi, također i izlazak korisnika usluga smještaja u vanjski prostor bit će dopušten samo uz obvezno korištenje maski za lice. Dakle, uglavnom se mjere odnose u ovom trenutku na pružatelje, odnosno korisnike usluga domova za starije i nemoćne osobe, ali kao što smo vidjeli i na slučaju nekih drugih županijskih stožera, pa evo danas i Primorsko-goranskog, ta dinamika predlaganja i mjera nacionalnom stožeru se kudikamo povećala i neusporedivo ima više te inicijative koja dolazi sa lokalnih razina, tako da vi to naravno možete pratiti na
web sajtu ravnateljstva civilne zaštite i na drugima koji to prenose, ali mislim i da uvid na to, na te internetske stranice već svjedoči u prilog ovoj tezi da su se lokalni, prije svega županijski, ali i neki gradski i općinski stožeri aktivirali više nego što je to bio slučaj do sad. Znači ostaju jedina Dalmatinska županija bez online nastave? Što se tiče online nastave, mislim da Zadarska županija prelazi na online za sve srednje škole osim za maturante. A to vam mogu reći ono što, ako je to vam zanimljivo, naravno da će kolega Fuchs i njegovo povjerenstvo imaju preciznije podatke i ovo što ja ovdje imam dobio sam od njih. Dakle, u ovom trenutku je 9 županija već donijelo odluku o djelomičnom prelasku na online nastavu. Znači, za 5. do 8. razreda osnovne i srednja škola, osim za maturante, taj režim postoji u Dubrovačko-Neretvanskoj, Istarskoj, Primorsko-Goranskoj, Šibensko-Kninskoj i Karlovačkoj županiji. Online samo za srednje škole, osim za maturante, osim Zadarske, tu je Splitsko-Dalmatinska i Krapinsko-Zagorska, osim, mislim, 2 škole po modelu B, tjedan u školi, tjedan online. Što se tiče Zadarske, tu bi trebao samo napomenuti da to vrijedi od ponedjeljka. A imamo i online nastavu za 5. do 8. razred osnovne škole i za sve učenike srednjih škola. Takav režim je trenutno u Varaždinskoj županiji. Vezano za ovu preminulu 12-godišnju djevojčicu, rekli ste da vi dobijete izvještaj i da ga samo tu pročitate, naknadno možete provjeravati. Jeste li naknadno radili neke provjere? Obitelj kaže zapravo da oni očekuju ispriku za to što je tako komunicirano i da djevojčicu su držali u izolaciji, da im nije nikako jasno kako se ona mogla zaraziti koronavirusom, a kažu da s druge strane su medicinske osoblje koje je došlo u kolima hitne pomoći po nju, da nije imalo ni zaštitne maske, ni rukavice. Je li prema njima išla nekakva provjera, inspekcija? Dakle, mi smo pročitali informaciju ovdje koju smo dobili neposredno prije preskonferencije iz Splitske bolnice, a Splitska bolnica je očito ocijenila, a što smo poslije provjerili, jer smo zatražili otpusno pismo i nalaz pozitivnog SARS-CoV testa. Dakle, sasvim sigurno se kod tog djeteta radilo o tome, dakle, to je bio jedan teški srčani komorbiditet, ali je dijete bilo pozitivno na SARS-CoV i, dakle, odluka Splitske bolnice je bila da to prijavi kao smrt od ili sa COVID-om. Mi to nemamo mogućnost provjeravati, nego u nekim slučajevima kad je to potrebno, zatražimo obdukciju i zatražimo mišljenje mrtvozornika ili obducenta o tome. S obzirom da je ovdje bolnica odlučila da je jedna od dijagnoza respiratorna bolest uzrokovana sa koronavirusom i da imaju pozitivan nalaz, mi nismo imali potrebu provjeravati bilo što, osim te činjenice da li stvarno to bolnica ima evidentirano ili nema. Što se tiče postupka zdravstvenog osoblja, to nismo ispitivali. Ne znamo o čemu se tu radi. Dakle, mi možemo sada naknadno zatražiti očitovanje od hitne medicinske pomoći koje je vozila dijete i od bolnice o tome da li su koristili rukavice ili nisu. Što se tiče moje isprike, dakle, roditeljima koji su izgubili dijete, ja se mogu naravno ispričati, ali ne znam što pomaže i griješio. Mogu se. Ispričavam se.
Za ministra Beroša, evo jučer smo čuli od ravnatelja najveće bolnice u državi da se samo 38% medicinskih sestara cijepilo. Znači tu nije uzrok da nema cijepiva, oni su prva prioritetna skupina. Kakva je situacija u ostalim našim bolnicama u zemlji i na neki način zabrinjava taj podatak, iako se možda može nadovezati profesorica Markotić da nam da usporedbu kako je u njenoj bolnici? Pa evo, mogu vam reći da mi je doista žao koliko je to točan podatak da se samo toliko medicinskih sestara cijepilo. Ja vam mogu reći da znam da je u ovom trenutku preko 81.000 doza cijepiva utrošeno zdravstvenom sustavu i da svi mi koliko god je to moguće radimo na promociji cijepljenja kao nečeg što je znanstveno utemeljeno, stručno, vrlo potrebno, pogotovo u aktualnom trenutku i što svakako doprinosi na neki način suzbijanju ove globalne pandemije. Pri tome je potrebno djelovati na svakog od nas. Međutim, isto tako neki ljudi imaju svoja promišljenja koje je teško promijeniti. Mi na svaki mogući način i promidžbenim akcijama, uključujući osobni primjer, pokušavamo dokazati da je cjepivo i korisno i učinkovito i manje štetno. Tako ćemo nastaviti raditi. Postoje podaci, ja ih naravno u ovom trenutku na pamet ne znam, o procijepljenosti svih zdravstvenih djelatnika u zdravstvenom sustavu. I međutim, potrebno je tu naglasiti da pogotovo djelatnici koji sudjeluju u pruženju zdravstvene zaštite COVID pozitivnim bolesnicima, a nikad ne znamo tko od nas je COVID pozitivan ili negativan, bilo bi jako dobro da su procijepljene jer na taj način štite i sebe i svoje bližnje, tako da je to ono što mogu reći u ovom trenutku. Hvala lijepa. Evo, u ovom trenutku ne mogu dati sadašnje točne podatke, ali sam ih zatražila od bolničkog povjerenstva za bolničke infekcije koje koordinira cijepljenje i to po kategorijama zdravstvenih djelatnika. Ono što smo vidjeli prije nešto oko mjesec dana, kad je zaokružen prvi dio studije analize cijepljenja među djelatnicima i učinkovitosti tog cijepljenja, tad je bilo preko 55% djelatnika ukupno se cijepilo. Dosta njih se je, od toga praktično 2/3 su bili direktni pružatelji usluga bolesnicima. Mi, ono što me je razveselilo jutros, sa mog odjela, moja glavna sestra Dinka Šuštić mi je rekla da recimo su se sve naše medicinske sestre na tom odjelu cijepile, što je doista za svaku pohvalu. Ono što pokušavamo, naravno da uvijek postoji jedan dio ljudi koji su na neki način se boje, oprezniji su, čekaju da vide kako će to kod drugih biti i mi pokušavamo kontinuirano razgovorima i utjecati na sve djelatnike da dovrše cijepljenje i sigurno da bi bili najsretniji da to bude 100%. A podatke, evo, mogu vam obećati za idući tjedan točno da ćete dobiti koje je stanje sada. Ako se samo mogu nadovezati, ministre Beroš, da li to vidite kao nekakav problem da se na neki način nešto napravi? Da li je to možda dodatna edukacija usmjerena isključivo na zdravstvene djelatnike, u ovom slučaju medicinske sestre, ili neki čak govore da bi trebalo uvoditi nekakve obaveze, mislim, s obzirom na prirodu njihovog posla? Pa znate i sami da nismo blizu odluci u ovom trenutku, naravno i ovim okolnostima, da cijepljenje bude obavezno. Potrebno je djelovati, kao što ste sami rekli, na svijesti save svih onih koji sudjeluju u procesu liječenja. Jer nije riječ, kao što me dobro nadopunio potpredsjednik, samo o ugrozi njih i njihovih bližnjih, nego isto tako i bolesnika koji liječe. Prema tome, vidjet ćemo još koliko će biti konačni odaziv zdravstvenih djelatnika na cijepljenje. Kao što sam rekao, od početka on se na neki način i popravlja, poboljšava. Sve više zdravstvenih djelatnika se cijepi, a nekakve dodatne edukacije, ako procijenimo da je problem i dalje prisutan, moguće je i njih organizirati. Međutim, sama činjenica da stalno naglašavamo sve prednosti cijepljenja, ukoliko netko sluša što govorimo i o tome promisli, mislim da bi trebali biti dostatno utemeljenje za sagledavanje koristi cijepljenja u kontekstu moguće ugroze. Jer moramo znati da je COVID teška bolest koja vrlo često, eto, može završiti lošim ishodom.
Još samo da kratko nadopunim. Dakle, vi znate da mi imamo ovu kampanju Misli na druge, cijepi se, koja će s vremenom postati intenzivnija kad budemo imali više cijepiva, ali komplementarno sa našom kampanjom ide i kampanja 4 liječničke komore koje djeluju u sustavu zdravstva pod nazivom Imaš znanje, cijepi se. I oni također, ta kampanja je posebno usmjerena na zdravstvene djelatnike i to posebno na one koji dvoje da li bi se cijepili ili se ne bi cijepili i one koji se ne žele cijepiti. Naravno da je jako loše da ako upravo zdravstveni radnici se ne cijepe, koji bi svojim primjerom trebali pokazati svima ostalima da je važno da se cijepimo, ali isto tako vam mogu reći da ima u vezi toga i dobra vijesta, to je da iz dana u dan sve više primamo informacije da se zdravstveni djelatnici predomišljaju i da se žele cijepiti. I od mnogih zdravstvenih ustanova imamo zahtjeve da im dostavimo dodatne količine cijepiva i da se njihovi djelatnici dođu cijepiti na naše punktove. Ja bih možda samo, ne bih se htio miješati u nešto što nije moje područje, ali povezao ovo što je primarius Capak kazao, imaš znanje, cijepi se, sa onim podacima koje je upravo iznijela profesorica Markotić, koja je naravno ravnateljica Klinike za infektivne bolesti, gdje rade zdravstveni djelatnici koji vjerojatno stjecajem okolnosti ne samo obrazovanja, nego i činjenice da su cijelo vrijeme suočeni upravo sa infekcijama, sa infektivnim bolestima, se najviše odazivaju na cijepljenje, jer iz svakodnevne prakse očito znaju možda i bolje od drugih zdravstvenih djelatnika koliko je cijepljenje važno i mislim da te dvije i kampanju edukacije, ali naravno i ono o čemu govore oni koji se najviše bave infekcijom pa i COVID-19, kad spojimo te dvije stvari, nadamo se da će doći do boljih vijesti kad govorimo o odazivu za cijepljenje. Ako mogu još samo profesora Capaka, uvijek kad opet kad se nekako masovnije prelazi na ovu online nastavu, postavlja se uvijek iznova ono pitanje jesu li djeca širitelji COVID-a, pa evo, pogotovo u svjetlu ovih novih sojeva, što možemo, kakav odgovor možemo dati na to pitanje? Dakle, nema znanstvenih dokaza da su djeca širitelji. Možemo reći da nam se srednja dob nešto pomiče prema niže od kad imamo ovaj UK soj vrlo široko raširen u cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Ove zadnje rezultate koje smo dobili od ECDC-a o sekvencioniranju pokazuju da su 3/4 sekvencioniranih virusa UK soj. Dakle, on se sve više i više širi, ima ga jako puno u čitavoj Europi, pa tako i u Hrvatskoj, a on očito zahvaća nešto mlađe dobne skupine i više zahvaća djecu. Iako za to još čekamo znanstvene potvrde, jer je puno prekratko vrijeme prošlo od pojave UK soja da bi imali nekakav definitivan zaključak o tome, ali izgleda ovo čisto observacijski, ono što zapažamo je da se javlja u mlađim dobnim skupinama i da više oboljevaju djeca. Dakako da je potencijalno moguće da ako dijete u školi oboli od COVID-a, da ga prenese i svojoj kući, ali to je kod COVID-a do sada, ono što znamo, puno manje prisutno nego recimo kod gripe. Ja bih još samo jednu malu kratku napomenu zbog objektivizacije stanja, a odnosi se na informaciju da se 30 ili više posto građana odbija cijepiti cjepivom AstraZeneca. Naravno da nas je to ponukalo na razmišljanje i htjeli smo se informirati o realnom stanju i u kontekstu toga treba napomenuti da je činjenica da određeni građani odbijaju cijepljenje AstraZenecom, međutim isto tako je činjenica da to onda cjepivo pripadne nekom drugom.
Dakle, ukoliko se neko ne cijepi, cijepit će se netko drugi koji je na redu iza i na taj način zahvaljujem svima onima koji prihvaćaju AstraZenecino cjepivo jer doprinose široj procijepljenosti populacije što je svakako učinkovito. To vam je ono ko kad gledate da li je čaša pola puna ili pola prazna, informacija da se 30% od građana odbija nije moguće u potpunosti takva, evaluirat ćemo, ali osim toga treba napomenuti da to cjepivo svakako neko prihvati i to sa zahvalnošću. Prema tome to je nešto što je od iznimne važnosti i još bih eto, u tom kontekstu naglasio da postoje određene već ranije etablirane informacije da upravo cjepivo AstraZeneca djeluje na neke nove varijante, možda čak i bolje nego ova dva preostala cjepiva koja su u ovom trenutku odobrena. Prema tome, to je jedan ovako generalan koncept, jer negativna je percepcija kada se samo spomene izolirano podatak da se netko odbija u nekom postotku koji nije provjeren cijepiti cjepivom. Važno je spomenuti da to cjepivo dođe do hrvatskog građanina i da su ti zahvalni na istom. Hvala vam. Hvala vam svima i vidimo se.